Himan Duhu Svetomu. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjom milosti, u grudi što ono stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga Svevišnjeg, studenac živi, ljubav, plam i pomazanje duhovno. Darova 7 razdaješ ti, prste desne očeve od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj, ispred nas idi i vodi nas da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo, i Krista, Sina njegova, i u te duha njihova da vjerujemo sveudilj. Sva slava Ocu vječnomu i uskrslome Sinu mu, sa tješiteljem presvetim nek bude sada i uvijeke. Amen. Molitva. Dahni u mene duše sveti, da moje misli budu svete. Pokreni me duše sveti, da moj posao bude posvećen. Privuci moje srce da zavoli samo ono što je sveto. Zaštiti me, duše sveti, da mogu uvijek biti svet. Prvi dan. Duše sveti, daru Božji mojoj duši. Ne znam kako da izrazim sreću koja me ispunja, znajući da si moj najdraži gost i da je božanski život u meni. Kao nabujalom vodom, moja je duša preplavljena mirom, ljubavlju i dubokim razmatranjem o tebi, razmišljanjem o tvom neiscrpnom obilju ljubavi, darova, vrlina, plodova i blaženstava. Mislim o tvojoj dobroti koja te navodi da se nastaniš u meni. Ti sve imaš, ti sve možeš, ti mi sve daješ usprkos mojoj bijedi. Blagoslivljam te, slavim te, zahvaljujem ti i sve od tebe očekujem. Sve mi podari, o duše sveti, slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Sada izmolimo litanije Duhu Svetom, koje se nalaze u opisu videa.